I ove godine, unatoč svjetskoj krizi i recesiji, marljivi medijski i komunikacijski radnici sa svih će se strana okupiti u Slobodarskom Rovinju, ne bi li pronašli odgovore na goruća medijska pitanja. Internet, televizija, novine, reality show, sapunica, Facebook ili Twitter samo su dio dnevnog reda brojnih panela i kružoka, a na kraju će se, kao i lani, svi opustiti uz prigodan i bogat kulturno-umjetnički program. Weekend Media Festival, generalni pokrovitelj Adris Grupa.